za nekoliko tjedana isporučio je 4 Black Hawk helikoptera, od kojih smo dva platili, a dva su nam poklonili, za koje ministarstvo obrane još nije sagradilo niti strehe. Tako da će na kišu morati nešto što nije trebalo na kiši, da bi ti avioni bili zaštićeni, što trebalo bi gotovo prigodno dana. Uvođenje borbenog vozila prijatelja Oružane snage Hrvatske ušlo je u niz službenih dokumenata i planova koji se tiču razvoja borbenog sustava. U svim radnim prijedlozima novog dugoročnog plana razvoja Oružanih snaga, dugoročni plan razvoja Oružanih snaga, strateški dokument, bio je i projekt opremanja borbenim vozilima prijatelja. Ta vozila su još prije nekoliko godina, 2019. ja nisam bio ni predsjednik ni vrhovni zapovjednik, izabrana od strane hrvatskih stručnjaka. Kroz nekoliko dana izobrano kontingenta skoro 1000 vozila koja stoje parkirana negdje u nekoj polupustinji u Kaliforniji već 20 i više godina i u stvari čekaju šta će se s njima dogoditi u Kaliforniji zato što je tamo suh zrak. Dakle, utjecaj korozije manje. U programu Vlade za razdoblje 20-24, strana 54, programu Vlade, dakle ne predizbornom programu, nego programu Vlade koji je premijer za svoj novi mandat predstavio Hrvatskom saboru bez ikakvog pritiska, temeljem kojeg je aktualni ministar obrane postao ministar, u pogledu snažnija Hrvatska vojska jasno i kratko piše do kraja 21. dovršit će se opremanje Hrvatske vojske borbenim vozilima prijatelja. Kraj citata. Dakle, i bivši ministar Krstičević, čija je to ideja, i ne samo ideja, nego i plan na kojem se dosta radilo, i aktualni ministar obrane Bažan Panušić, ali i premijer, javno su govorili da se Hrvatska kopnena vojska planira opremiti prijateljima. Ali i da nisu to piše u programu Vlade. To je više od onoga što neki ministar može ili nema reći. I za toga stoji premijer, parlamentarna većina. Najava, odnosno nabavu borbenih vozila Bradley, bila je najpovoljnije i najprihvatljivije rješenje za opremanje Hrvatske kopnene vojske zbog ponuđenja cijene. U stvari radi se o donaciji. Po svemu, po svim elementima radi se o donaciji. Ali zbog kratkog vremena moguće realizacije njihove nabave i operativnog uključivanja u Hrvatsku vojsku. To je jako važno. Ukupna cijena američke ponude, ukupna cijena, total package, iznosi cirka 150 milijuna dolara, plus PDV. Plus PDV. To je ono što se nije govorilo za francuske avione koji su stari 20 ili manje godina, plus PDV. Teza da je to nekakva neutralna stavka, možda drži vodu iz perspektive ministra financija ili Međunarodnog monetarnog fonda. Ali ne iz perspektive sustava obrane. Jer tih 200 miliona eura je ono bez čega ostaje ministarstvo obrane. Dakle, državni proračun, pa tako i obrani proračun, su s PDV-om. Dakle, nije proračun usvojen na razini na koji je usvojen prije nekoliko tjedana plus PDV. To je to. To ili imaš ili ostaješ bez toga. E, bez toga je vojska dodatno ostala. To je činjenica. Ponuda se temelji na kombinaciji donacije, ulaganja i kupovanja opreme. Doniraju se 84 vozila Bradley E2A2 ODS, o tome ćemo kasnije, koje su naši stručnjaci odabrali. Kojih su 62 vozila za borbenu uporabu, a 22 za dijelove, odnosno, kako se to kaže, kanibalizaciju. Što je važno, jer ima dijelova koji se više ne proizvode. Međutim, većina i skoro svi sustavi koje mi imamo u operativnoj uporabi su sustavi za koje se dijelovi skoro više uopće ne proizvode. Dakle, i po tome je ovo vrlo napredan sustav. U vozila, odnosno uz vozila, doniraju se 62 topa, da ne ulazim u tehničke specifikacije, 34 strojnice i 41 radio uređaj. Uz borbena vozila i opremu, ponuda uključuje i financijsku donaciju u iznosu od 45 milijuna dolara. Za servisiranje i nadogradnju, za naoružanje, na primjer protuoklopne rakete, 222 komada za 23 milijuna dolara, simulatore, obuku, alate, to nije mala stvar, transport. Posebno je važno što je vojni vrh Oružanih snaga, vojni vrh, dakle to su načelnik, svi zapovjednici, direktor, ljudi s kojima ja komuniciram.
sa ljudima ispod te razine ne mogu komunicirati i to ne radim zbog poštovanja principa C3. Dakle, to je sustav zapovjedanja u vojsci u kojoj ja mogu, ali nikad ne radim, da zovem ljude sa strane i da se informiram mimo glavnih zapovjednika vojske i vojnika.